večer, dobro mi došli i najprije vam želim dobru i mirnu ovu božićnu večer. Dakle, evo nas u još jednoj emisiji, one nastupaju i s nadom da će biti bolje ispraćamo ovu čudnu 2020. godinu kad smo zaplovili potpuno nepoznatim područjem u kojemu smo eto mi ljudi postali najveći zdravstveni rizik jedni drugima u kojemu smo nadam se shvatili onu vrijednost onih malih stvari koje nekako nam se toliko podrazumijevaju da ih ni ne doživljavamo kao nešto normalno a upravo te male stvari koje se podrazumijevaju bit će između ostaloga tema našeg večerašnjeg razgovora te male stvari znače da se imamo čime ogrijati kad nam je hladno da se imamo čime nahraniti kad smo gladni da imamo krov nad glavom da imamo cipele koja nam neće prokišnjavati da imamo djetetu dati knjigu i poslati ga u školu mnogi ljudi to danas nemaju ali a, i kad ne mogu računati na sustav dogodi se da mogu računati na druge ljude i upravo što rade ljudi za ljude to, će, to je dakle tema a, o kojoj će nam puno reći a, dvije moje večerašnje gošće koje su 2018. godine potaknute velikom nevoljom koju su vidjele na svoje oči, koja ih je šokirala. Potaknule jednu inicijativu koja je zapravo zaživjela možda i više od onoga što su one očekivale. Inicijativa se zove Ljudi na, za ljude, a moje gošće su dakle inicijat, inicijatorice Maja Sever i Branka Bakšić-Mitić. Maja, Branka, dobra vam večer i dobro mi došle. Dobro, dobro večer i gledateljima i zaista sve najbolje i sretan Božić. E, draga moja Majo, krećem s tobom zato što si ti snimajući prilog za jednu emisiju nedjeljom u dva te 2018. godine otišla na Baniju. Išla se snimati uh, ljudske priče, nekad bismo u, u, u novinama mi govorili tople ljudske priče, te nisu bile tople, bile su zapravo hladne i strašne. Nakon toga si se vratila, objavila si u toj emisiji prilog o ljudima s kojima si tamo razgovarala i vidjela si kako oni žive. I daj nam molim te ispričaj kako je zapravo iz toga tog jednog televizijskog priloga došlo do kave na kojoj ste se našle ti, Branka i Mateja Metlobi i kako su nastali ljudi za ljude. Ja sam radila prilog, upoznala sam uh, baku Ljubu, Miću pokojnog uh, i još neke uh, stanovnike područja oko Gline. Uh, bila sam ja sam dugo radila uh, i tu Hrvatsku uživo u kojem je bilo, vrlo često je bilo priča u kojima smo pomagali ljudima, ali neke stvari su me tamo što... Ja nikad neću zaboraviti Miću Jelića kad je rekao da on od 800 kuna koje dobije socijalne pomoći od čega živi, da on zapravo ušpara. Mm -hmm. Sad ja gledam, ja kažem, Mičo, prostite, kako ušparate? Pa lijepo, kaže, ja uzmem vode pa stavim šećera i onda jedan kruh i še kruh koji moćem u slatku vodu. Evo ja se sad ne ježim. Toga je jedan izuzetno dobro čudan čovjek. Ovaj, Branka, jer smijem ispričati šta je rekao, da, nažalost, smiješ. pred smrti? Da. Dakle, mi smo, oni živi u, dijelom je bilo uređeno, dijelom nije, ali u svakom slučaju mi smo pomogli da se završi to uređenje i pomogli smo da dobije nekakvu pomoć i Branka ga je često obilazila i ja sam znala isto ponekad doći. Svalno, Miću mi nije teško voljeti. I Miću se jadan razbolio. I je u bolnici, Branka ga je obilazila i Mičo leži. Sad znamo da je to bila smrtna, samrtna postelja jer mm -hmm. je nedugo nakon toga umro. I gleda Mičo Branku i kaže, a moja Branka, evo ti mi sve uredila, a ja ti umro. Da. Da. A ja moram umrijeti. E. Da, to je baš i pune su mu oči bile da. suza uh -huh. i žalostno je u stvari bilo. Nije mogao uživati u jedno, da ne kažem, sređenoj toj kući. To nije kuća, to je bila štala što smo mu obnovili, ali je bila štala za život. Da. Sve to skupa o čemu smo počeli da. razgovarati događa se na Banovini. Vi ste Branka uh, u Glini, zamjenica ste gradonačelnika Gline. Uh, iako, ste, iako ste tamo dakle, živjeli, vidjela sam, da ste rekli da, da zapravo niste ni vi sami imali pravu spoznaju o tome u kakvom siromaštvu i izolaciji u nekim selima uh, u tom kraju žive, žive stari napušteni ljudi ne nisam pazite ja kad sam izabrana za zamjenicu gradonačelnika prvo mi je bilo da obiđem sve te ljude da obiđem ta sva sela znala sam samo za jednog čovjeka koji nije imao struju ali sam bila šokirana kad sam vidjela u stvari koliko ljudi nema struje. Uvjeti su za život bili nemogući, znači neko sa 500 kuna mirovine te poljoprivredne koje su jako male, bez struje, bez puta, bez vode, infrastruktura nikakva. da ne kažem nikakva ono, ja jednostavno sam odlučila da nekako moram tim ljudima pomoći i prije ove emisije Majne, mi smo već ja sam već obišla Miću Jelića i počeli smo s mojim prijateljima uređenje te štale i nakon ove emisije, to je krenulo onda smo to sve i završili mm -hmm. i Mićo je zbilja i on je sam on što je rekao Maja, on je štedio od svojih 800 kuna i još sebi izbetonirao Uvast. terasu i uvijek je nešto radio. Da. Uh, prije nego što zapravo počnete govoriti što ste sve vas dvije odnosno tri da. Uh, radile kroz ljude na, uh, za ljude, uh, htjela bih pitati tebe Majo, ti, ti si dakle novinar si uh, cijeli svoj profesionalni vijek, dijete si iz centra Zagreba, dakle nisi nikad imala nekih egzistencijalnih problema da je, bio, da je bilo pitanje hoćeš li uh, imati za kruh ili za mlijeko. Uh, kad si ti vidjela tu, tu sirotinju, kako si se uopće osjećala u trenutku kad si odlazila kući? Kad si ih ostavljala u tome u čemu oni žive? A pa, znaš šta je zapravo najljepši u cijeloj toj priči? Meni je druži, Mi smo sad postali prijateljice i ob, mi se obiteljski družimo. Meni je odlazak tamo uvijek nekakva ono hrana za moju dušu. Nekakva terapija mm -hmm. u kojoj prvo dobro se zabavljamo. Ti ljudi nisu kako bi rekla? Nisu pozitivni. Čep... Da, oni su pozitivni. pozitivni. Ti dođeš tamo da. i ti mi kad dođemo kod te bake ljube koja ganja te puhove. Dakle, mm -hmm. mi se na kraju tak smijemo. Nekad ispada da isto se možda... Ne smijemo se njoj, nego šta god da ti njoj doneseš. Ti njoj napraviš struju, one solarni panel. Ona kaže, dobro, dobro, aj gledaj. I onda krene pokazivati di je po noći taj puh prošao i njoj puh smije. Dakle, cijela Hrvatska se u jednom trenutku digla da nađe kako baki, baku spasiti od puhova. A ko zna da uopće ima Ali hoću reći, taj prvo šok, drugo osjećaj ti moraš ti moraš ljudima, svako mora ljudima pomoći. To, svi ljudi moraju pomoći drugim ljudima, ali inače nema nikakav smisao na život. Naše postojanje nema nikakvog smisla. Onda da si to uspješno napraviti, osjećaš se zapravo bolje. I ako očekuješ da je odgovor na tvoje pitanje da odem tužna, jadna jer je grozno kako ljudi žive, moram iskreno, re, iskreno reći, sebično reći. Ne, mm -hmm. ja se zapravo osjećam bolje jer sam provela dan korisno, nekom smo pomogli i neke super ljude smo upoznali. Ja zaista svaki put kad negdje idemo, evo sad se spremamo kad prođe Božić, isto, pro, ne, Branka je stalno na terenu. Branka svaki dan ide gore dole. Mi odemo kad ulovimo vremena, pa odemo do dvoje, troje ljudi ili N mislim, mm -hmm. ne, ne mogu ja govoriti to je to nekakav veliki moj angažman, ali ipak se osjećaš ok, da u fakat si korisno proveo dan. Ide moj muž, idu djeca, idu naši prijatelji, ali da šok je. Recimo, reći ću samo jedan kratki primjer. Mm -hmm. Ne znam da li se ti sjećaš kad smo sa Matejicom našom. Mateja je divna volonterka i onda tu ima puno i drugih ljudi. Janko, Nebojša, Zoran, Saša. Go, Saša iz mm, Rijeke. Reke. Gospodin tajnik, Brankin muž <laughs> i vozač. Ali uh, jedno smo vozili jednu mladu volonterku. I vozamo se vi gore, dole, bla, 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 bla. Ona šuti od zada. ja u jednom trenutku kažem, zlato moje, je li tebi pozlilo od, od mm, naša? To su maka govoriš, dani, da. to je ovo, ono. A ona veli, ne, ja sam u takvom šoku da ne mogu govoriti. To je to. I to je taj, da. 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 Da, no. taj trenutak šoka. Da. da, zbilja ljudi ne mogu shvatiti da 70 km od Zagreba da se tako živi. Jednostavno nemoguće. I puno nam znači, na primjer, kad hoće obitelji da dođu da sami odu s nama na teren. Da. I oni se sami uvjere i onda svi kažu to je deset puta gore nego na vašim slikama. Mm -hmm. Da. Evo, to je isto u stvari. I dovedu svoju djecu da vide e, kako se živi u Zagrebu šta djeca hoće najnovije iPhone iPhone telisice, koje što, da. A ove a djeca su zadovoljne podijeli podijelili smo i prve tablete, laptope. Maja je baš išla djeci koja nikada to nisu imale da. u životu. Znači, sad, sad malo dolazimo da. zapravo do vaših konkretnih da. akcija. znači ljudi za ljude je još uvijek inicijativa, nikad se niste formalizirali u oblik udruge. okupili ste okupljate koliko sam vidjela, najviše zahvaljujući društvenim mrežama, da, dakle da, na Facebooku, da. okupljate, prati vas gotovo 23 tisuće ljudi, puno je tu volontera i šta, dovoljno je da objavite da, da je potrebno nekom konkretnom čovjeku pomoći, da, da živi tako da. i tako i ljudi se spontano okupljaju. To ne možemo, to ne da. možemo uopće nahvatiti ali ono što bi sad ja htjela možda objasniti, to da nismo udruga i mi nemamo vremena zapravo, to je ozbiljan posao, mi smo inicijativa, mi smo tu da spajamo ljude i branka nosa. Hvala joj na tome jer ona tu ima najviše energije i najviše uloži. I imaš nekoliko razina načina pomoći. Jedan je taj Bog ljudi, vidimo se danas u pet kod bukse. I onda ljudi donesu, pitaju kaj treba, što treba, ovo ono i tu se skupi uvijek divno. Mislim ima mm -hmm. takvih, takvih trenutaka koje ne može se u životu ništa dogoditi tako da te toliko nahrani dobrotom i ljepotom ko kad smo prošlog Božića kad je neko pokro poklončiće za djecu će, i mi da, toliko 56 paketa da. ljudi donijeli. Mi smo na kraju SSSH sindikat pitali da nam otvori svoje prostore da u ono predvorje to spremimo dok ne bavimo prijevoz. To nikad nisi vidjela. Ali ono što hoću reći, dakle imamo to je ta jedna razina. Dobar dan, dajte nam par jakni, onda dođe vam. Ili dobar dan, daj, ok. Ima druga razina. Otvorimo akciju. Tipa to je obitelji izgorila kuća ili obitelji trkolja je poginuo otac, ostala je majka sa djecom. I otvorimo akciju koja se registrira u gradu. Dakle, to vam je vrlo, vrlo, vrlo precizno. Ti ne možeš jednu kunu potrošiti na sok koji nisi opravdao. I onda to traje mjesec dana. I tu smo napravili velike stvari. Kupili jednom čovjeku kuću, trkuljama obnovili kuću. Da sad ne govorim imena. I ima treća, treća razina koja je meni isto jako je važna u reći. A, nazove me, neću imenovati. Ne, ne, neću zbog toga što ti ljudi nazovu anonimno i zapravo da. ne žele. Ali neki ljudi koji bi se iznenadila koji. Koji su nekad sa mnom konfrontirani u javnom životu. Koji, dakle, koji su neka drugi spektar i kažu da imamo to i to ili imam to i to i onda ih mi spojimo tipa toj obitelji sa troje male djece treba prozori onda ta osoba idemo ili preko ove firme ili preko građevince dakle on to zapravo financira mi smo samo organizatori i jako puno stvari se tako napravilo da da, Mislim. zapravo, nevjera, zapravo nevjerojatno kako se ta mreža dobrote i splete uh, gotovo I na neko se li renovira stane, omaja pošalje da. i onda mi pošaljemo slike ljudima kojima to treba. Ja pošaljem, onda se oni spojimo tu te dvije obitelji i onda se organizira prijevoz, namještaj. Evo, to isto, znači Mislim, ko konkretno da. spojimo ljude, onima kojima je potrebno i onima da. koji daju. E, dakle, da. Maja je malo prije spomenula Branka, obitelj, obitelj Trkulja. Majka je ostala sama sa šestero djece, suprug, hranitelj obitelji je poginuo. Uvjeti u kojima su živjeli nisu bili dobri. Ne. Djeca praktički nisu imali ismala ništa za, za normalan život. I šta ste vi sve organizirali da im pomognete? Pazite, kako to, danas. Oni mislim žive? to vi ne možete vjerovati. U, u roku mjesec dana je trajala akcija. Mi smo u, u tu akciju, mislim bilo je zbilja puno uplata da ne kažem od 100 kuna do 5000 kuna znači kompletno smo im promijenili PVC stolariju na kući jer kroz prozore koji su imali je curila kiša da prozori bila, su bili zakovani ali ne bi sa čavljima, voda ulazila tako, unutra. Tako jer se nisu mogli ni otvoriti, to je radila obnova, jako loše je to sve napravljeno. Znači, e, ku, uredili smo im kompletno potkrovlje, znači sa izolacijom, sa svim, evo, kupatilo je, ja sam baš jučer bila, uh -huh. e, to potkrovlje je prekrasno uređeno, la, u cijeloj kući laminati, evo od namještaja HR Draženka je dobila i novu kuhinju, e, tako da to u stvari izgled, e, laptope, mobitele, mislim ta djeca su pohađala nastavu online bez na jednom mobitelu, njih troje je bilo na jednom mobitelu, to je bilo prestrašno. Da, da, ali super su sad, su, ja sam da. isto neki dan da. bila kad sam snimala prilog pa sam s Monikom Hercegovic otišla ili Monika isto bila zvala, uključila se. I ovaj dobro je. I dečki veliki su se primili posla s ovcama. Mm -hmm. Tako je. I rade na tome, dakle naš baš i sad kad vidiš takve nekakve stvari, onda ti stvarno stvarno se onda bolje osjećaš i ima smisla. Ne moram još nešto ispričati. Onda nam se javio čovjek da bi poklonio ovcu jednu i mi kažemo super i to sve. Ja napišem u porukama a gdje se vi nalazite kaže on u Sarajevu. Pazite oni prate nas i on bi iz Sarajeva ja velim to je nemoguće. Da. Njima Musim, e, to su bili imate dosta mislim, tih. Da, mislim da je važna jedna stvar koju si mladinka malo prije rekla kad pitaš kako što e, najvažnija je zapravo ta jedna otvorena komunikacija koju imamo od prvog dana i društvene mreže kad ljudi nešto pomognu onda mi to slikamo kažemo hvala objavimo kad odnese branka više ima nešto u inboxu, moram napraviti da. I to ono, svako da. malo si našu u poslu mi dođe dakle a, ljudi vide da to ode onda stvarno u prave ruke u tim trkuljama ne, svako malo objavimo evo da. urodilo se i to je ljudima onda drago mislim mm -hmm. gle jasno im je da nećemo ni ona ni ja sad pojesti te čokolade ali je isto tako drago da znaju da te čokolade ne stoje u nekakvom podrumu nego je branka otišla u ponedjeljak ili utorak i otfurala ih je kod obitelji, kod neke bakice, kod neke djece, kod bilo koga. I ta nekakva zapravo otvorenost i transparentnost mm -hmm. i mislim da je to najvažnije. Ali ideja ljudi za ljude koliko sam vidjela zapravo otišla je uh, uh, šire od banovine da ne ona se širi je, po cijeloj je, Hrvatskoj. Je, je. E, nekoliko dana prije Božića bila je objavljena vijest da je socijalna samoposluga u Vukovaru prazna, da, u pol da. na policama nema ničega osim ulja da. i ne znam, malo šećera. I odmah su ljudi krenuli. Meni je divno kak baš pratim, jer sad da. pratim tu humanitarnu udrugu Duga. Divne su cure, Duga? Da, duga. Mm -hmm. Vukovar. Vukovar. To govorim da kog gleda da da, <laughs> da na da. Dakle, hoću reći, nazove me moj uh, kolega s poslje. kaže ej, čuj, znaš kaj, imam nekog frenda, on ti radi u toj toj firmi. I ja ja kažem da, brojeve telefona i sve i nakon, nakon od cura u Vukovaru i nakon recimo 7-8 dana vidim da su donirali tipa hranu u iznosu od 15.000 kuna ili ne znam. Toliko mi je milo svaki dan mi iskoči nešto da je neka firma obratila no. se humanitarnoj udruzi duga mm -hmm. <laughs> u vukovaru i da su nešto donirali dakle to je naš nema imali smo sva, stvarno svugdje yes. evo branimir da. je sad furao naš branimir mm -hmm. pofuk je u večernjaku pisao tekst o jednom gospodinu dole ja mislim iza negdje drniša negdje u tom da, kraju je... i isto smo skupili i do i Branimir će organizirati da to ide nema nema tu granice mislim da. nema tu i dosta tih stvari mi ne objavljujemo. Mi poštivamo privatnost ljudi. Da. Neke ljude sramota, ali ljudi koji to doniraju, mi njima pošaljemo slike tako da se vidi da smo mi to dali ljudima kojima je to namijenjeno. Ali mislim da ono da. Što, što je objavljeno da je jako, jako važno. Evo sad mi pada da. na pamet mislim da je jedna od vas dvije malo prije ispomenula to da je jednom čovjeku izgorjela kuća. Dakle ta kuća da. sama po sebi je bila uh, loša pretvorila se u prah i Pa bila je stara, Stala 100 godina je da ostao pod golim da. nebom i onda da. se pokrenula opet jedna rijeka dobrote i dajte branka ispričajte ma mislim to, je, to se zbilja da ne kažem akcija se otvorila u tjedan dana, sve su papiri smo riješili sve i počelo je prikupljanje novaca i u tih mjesec dana za, za, za kućicu, da, znači za tu mobilnu kućicu mm -hmm. kao što bi rekla, kontejner za stanovanje. i kad Ali smo... nije onaj bijeli kontejner ne, članova. Ne, nešto da, ne, da, da, je. I kad smo mi skupili tu određenu kad je akcija završila, skupili smo oko trideset četiri tisuće kuna uh, i gledali smo malo te kućice i onda smo u Poreču vidjeli da ima po, najpovoljnije. Da, najpovoljnije, ali problem je taj prijevoz. Prijevoz je bio 4800 kuna, mi jednostavno nismo imali novaca, zato sve i onda smo Saša iz Rijeke i ja smo otišli u Poreč i moj muž i onda smo pregovarali. I onda je vlasnik toga kampa, te auto kuće, rekao ajde dobro kad je to tako humanitarna akcija i ja ću se isto uklopiti u tu cijenu Podim. i onda je sve znači za te 34 tisuće smo dobili i prijevoz i kućicu još je on I montirao sredio. i sredio, on je montirao i novu kuhinju i frižder je dao i bojler mali, sve on to još sredio, kućica je cakom paku. I kad ste, se, kad ste se pojavili vi svi sa, sa kućicom čovjeku da. Dragan se zove i Dragan je da. <laughs> Bio je sretan, da. Je. Yeah. Jel ljudi uopće kad dobiju takvu vrstu pomoći, da dakle izgori nekom kuća, dobije novu kuću. Uh, je ja uopće može vjerovati da mu se to odobrazi. Pa znaš šta, ljudi zapravo vrlo često malo sram da su došli u situaciju da, da. moraju pitati, ali baš zato ti mi nema tu nekog tuge čemera, nego je ovo, oviš da smo da. nas dvije obe na galamu i brzo krenemo na zezanciju, to se svakom dogodi. Ima jedna jako dirljiva priča, Branka će ti je ispričat o jednom čovjeku kojeg je ona srela pred dućanom. Sjeća mhm. se ono kad smo, kad su došli iz Gorice uh, volonteri pa su, pa ste počistili onu kuću u kojoj je on... Joj ino... da, ne, mislim... Uh to je bilo to je, bilo, to bilja, to je bilo u starom selu znači to je općina topusko slikan je taj čovjek koji znači od starog sela do topuskog imate jedno desetak kilometara gdje on svaki dan ide pješke u, u Topuskoj i tamo bude spava ili na autobusnom kolodvoru ili u kao... ili u, ku, u jednoj stambenoj zgradi koja je napuštena i baš ono teško. I mi smo, ja sam otišla prije to i kad, kad sam vidjela gdje on živi, kad sam to sve poslikala, to je bilo prestrašno i javila se jedna udruga iz velike gorice Voluntera. volontera isto volonteri i organizirali smo jednu subotu da idemo to mili sve u očistiti. očistiti. Mm -hmm. mislim to je bila akcija snova znači tu je bilo par volontera iz gline iz velike gorice i mi smo zbilja očistili sredili i namještaj je došlo velika gorica je došla sa kombijem tu je bio i krevet i madraci stolice stol i normalno nije imao struje jedva smo došli do njega jer je put katastrofa Evo to i do, ne možeš vjerovati. da i do dan danas taj put nije nasut iako sam ja molila i načelnika i sve e, nije nas ali dobro. Javila nam se odma firma jedna iz Zagreba koja je donirala solarne panele. Pazite, mm -hmm. oni su u roku, dakle solarne da... panele da, da ima i struju. Da. Tako da ima, da. oni oni su u roku pet dana, jedan dan došli, montirali solarne panele. E, evo, sad smo mu ja sam mu televizor, isto iz naše donacije, ljudi za ljude. E, jedan susjed mu je kupio receiver, namislili su mu televizor i poslali su mi sliku. Mislim, e... ali znaš, čovjek je da. stvarno živno, čovjek da. je bio, čovjek nije htio uopće branke pokazati Ni... da živi. Ne. Mm -hmm. On je da neće, njemu ništa ne treba Čovjek je koji je, On apsolutno se ne, I pazite ja ta vrećica hrane Teška je ogromna, prvi put kad sam došla I srela sam ga, on nije bio kod svoje kuće Nego je bio na putu i kod mljekare jedne I ja sad pitam njega Evo ja se predstavim kosam da smo ta udruga ljudi za ljude i da smo mu donijeli pomoć, jer možemo otići kod njegove kuće. Ne, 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 ostavite vi to tu, ja ću ti. I on je uzeo vrećicu i znam da ima jako puno pješačiti i nije mogao nositi vrećicu. Pa dajte, rekao, ja ću vas odvesti do tog puta, pa vi onda kroz šumu možete ići polako. sam. Polako. Mm -hmm. I na kraju, oni, pazite, on je na kraju i sjeo u auto. I ako nije, sjeo je u auto i mi smo polako otišli znači, do glavnog puta. Ja vam kažem, hoćete sad da vas odvezem do gore. Pristao je on i na to. I onda, je on, onda se on malo i oslobodio i rekao je, pa evo, Nemam vrata, nemam nema prozora, vrata. nema vrata, nema prozora, nema ništa i tako je to u stvari sve počelo. I onda je jedna moja prijateljica bila u Topuskom i njega je srela i njemu je kupila burek. I on kaže, ne, ne, neću ja od vas ništa. Pa kaže, ja sam prijateljica od Branke. Onda, pa onda hoćeš. <laughs> da, da. Da. Samo da. od ljudi za ljude. Da. I onda da. Da kažem... Možda je važno samo da. da spomenem kad je rekla Solarni paneli, recimo jedna divna akcija, zelene akcije, koja je svoju 30. obljetnicu su godišnicu, proslavila tako da je pokrenula crowdfunding kampanju i skupili su za šest solarnih panela Zvala se Zraka sunca i dečki, divni i zelene, su e, dolazili svaki vikend i instalirali te panele ljudima kojima je trebalo. Plus još bih htjela reći jednu stvar. Oni e, u Frankopanskoj, gdje je zelena akcija, imaju popravlja onu mm -hmm. u dvorištu. Da. I naša Marina, koja je isto naša ljudica, ona redovito, ali to ti o to ovaki, da. <laughs> ona kaže on kaže, Branka, ma joj, imam neka... Onda ona kaže, koliko su visoki, koliko su teški. Dakle, ona pomjeri, to je bicikl popravlja mm -hmm. oni, oni naprave bicikl za... Uh, nekoga koji I onda, pa ne znam koliko bi... No pa ja mislim da je sigurno preko 40 bicikli da se odvezlo. Da, da. Najmanje. Da. Najmanje. Dobro, Najmanje. vas dvije kad ste kretali u 2018. 2018 Jeste uopće imali ikakvu predođbu da će ta jedna kava završiti ne. jednom ovako ne. širokom <laughs> akcijom u kojoj će se uključiti toliko puno ljudi, da će tu biti na deseci ljudi kojima... Čete promijeniti ali, život. Da, ali znaš, to je zahvaljujući prvo tome što Branka je tamo i Branka ima tu upornost da ne odustaje i u principu je svoj život promijenila to na taj način da pomaže tim ljudima. Teško bi ja ili Mateja, Mateja inače radi u Briselu, sad je tu zbog korone, ali teško bi nas dvije, mislim mi možemo biti potpora i ne znam, ja volim te i će raditi, pa je to onda ljudima uvijek drago, to daje tu nekakvu vidljivost, e, idemo ponekad tamo, ali to je zahvaljujući tomu što Branka je a tamo i b to zaista posvetila svoj sad trenutno život, život. tome i vozi, e, javlja se ljudima, javlja nama, spaja. Imamo Nebojšu, jednog dragog isto našeg prijatelja koji prati poruke i Janko njegov tata. Da, Zoran naš. Zoki, dobro, zoki, ja ali znaš, oni, oni isto, i ja, meni prođe po deset dana da je općina ovdje, vidi te poruke ili ne stignem. No. Ma ne da ne stignem, imam sto drugih stvari, i onda preuzmiš neku jasno, obavezu jasno. pa se tu zavrtiš. Oni koji to administriraju, odgovaraju ljudima, to je jako važno. Da. A, došli smo do, do kraja prvog dijela naše emisije, a, a u drugom dijelu ćemo čuti... A, Jeste li bile sretne onog dana kad ste postale ponos Hrvatske? Odnosno kad su ljudi za ljude dobili priznanje ponos Jeste. Hrvatske. A za sad vam hvala lijepa. Da. Drage moji, dragi moji, vidimo se za nekoliko minuta nakon kratkog bloka reklama. Evo nas ponovno u studiju emisije One nastupaju. I u božićnom raspoloženju razgovaramo o dobrim djelima, razgovaramo o Rijeci dobrote koju je pokrenula inicijativa Ljudi za ljude. Moje gošće su Maja Sever i Branka Bakšić-mitić, dakle dvije žene koje su na jednoj kavi pokrenule nešto tako veliko da možda na toj kavi nisu ni one imale predođbu kako će to biti silno i kako će biti dobro i koliko će se ljudi uključiti. Dakle, ove godine, 2020. godine, kakva god da je, mnoge ljudi žele zaboraviti, međutim, ljudi za ljude su postali ponos Hrvatske. Vi ste dakle, dobili ove godine to veliko priznanje. Jeste bile jako, jako, jako sretne. Pa jesmo, zbilja smo bile sretne, nismo to ni očekivali. Mm -hmm. da to nas je ono, ja sam bila presrna, zapravo sve, sve tri. Da. da, ne, ne, bilo je jako zabavno. Prvi zapravo bilo nam je super jer smo se morali srediti. Da, a, a inače smo ne uvijek u nekom oh. A bilo je fora, one su umirali od smijeha, jer su samo govorili, joj, sad će HRT morati raditi priloge o tebi. To nam je bilo nešto, moram ti reći. A bilo nam je i drago što smo na, na, na dodjeli, smo vikale tamo i govorili smo dok vi sjedite u svojim finim dijelima 70 km odavde da. ljudi nemaju struje, a bili su Bandić, Milanović, da. ne znam ko sve, i to je nama bilo naravno I super. I direktor HEPA je bio. I direktor HEPA je bio. E, da, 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 Tako da to je sve nas, to nam je i to je bilo još vrijeme prije covida. Tako uh -huh. je, to je. Pa bila gužva, bilo je baš ne, ja, ima zapravo puno nam je značilo. I još jedna važna stvar koju moramo reći, i tamo smo upoznali još super ljude. <laughs> fakat ono ljudi koji su drugi dobili eh, taj ponos koji su Hrvatske. Dana, Hrvatske. Da, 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 da. baš i ta cijela ekipa oko ponosa Hrvatske iz, iz eh, 24 da. Sata, bili da. su baš dragi da. i dobri da. prema nama A, dobro, sve stvari koje, koje vi radite, evo vas dvije, vas tri, pa svi ti ljudi koji da, su još. s vama da. kao i cijeli niz drugih i udruga inicijativa po Hrvatskoj koje pokušavaju pomoći ljudima kojima je pomoć potrebna zapravo sve vi odrađujete nešto što bi trebalo odrađivati sustav naravno svugdje pa i u razvijenim zemljama ima humanitarnog rada i no, veliki no, je da. međutim stvari koje ljudi za ljude rade su elementarne stvari dakle da se popravi krov da se kupi peć da se nekome osigura da ima što jesti znači... kako, kako vas vi evo doživljavate tu situaciju da smo trideset godina nakon što da, da. smo krenuli putem što imamo vlastitu državu da zapravo još uvijek te neke elementarne stvari ne rješava sustav nego pojedinci. Zapravo najgore je to što ljudi nemaju struje ali moram još to napomenuti. Uh -huh. Ti ljudi su prije rata svi imali struju. Oni su svoja sredstva financijska ulagala u, u obnovu te mreže. Znači u izgradnju mreže. Sjekli su bandere u svojim šumama. Znači sve su i pra, platili su priključak. Pazite, nije ni onda prije rata bio taj priključak jeftin. Sad je taj priključak oko 1000 eura, znači oko 7800 kuna plus i, i instalacije. To je cirka 10.000 kuna. Znači, ti ljudi ponovo moraju platiti taj priključak. Bez obzira da li mi to isfinancirali sa humanitarnim akcijama ili oni to jednostavno sami ne mogu platiti. Ako neko ima, manje više su svi sa tim nekim malim mirovinama ili sa socijalnom pomoći, jednostavno nemoguće. Evo, na primjer, kod nas jedno cijelo selo Brubanj, gdje smo tu čovjeku namijenili solarne panele. On je odustao zato što mu je kuća opljačkana. Nije poslije rata dobilo struju. I u to selo bio je jedan stanovnik i on je na kraju napustio to selo ili ne može sam živjeti bez struje. To je žalosno. E, imamo isto jedan mladi, jednog mladog poljoprivrednika na vratniku e, koji u selu Čavlovica koji je već tu 15 godina, nema struje, stavili su mu solarne panele koji on u 8 sati više nemaju ni svjetlo. Razumijete, da. ima 300 ovaca, jedno prekrasno imanje, okrčili su to cijelo selo. I oni su, Elektra im je obećala da će do 31.12. ove godine mi imamo napismeno dobiti struju, međutim izgleda od tog ništa. Ja sam napravila i mail Elektri da vidim da li će to biti, ništa nisu odgovorili. Oni će jednostavno biti prisiljeni, otiču. da prodaju da. i otiču. I da od... ja, bi, da. Ja, e. ja bi dodala da, da. na ovo Brankino da. jednu stvar, da uh, ono što meni recimo zaista me muči, to je prekrasan kraj. Ja inače mislim da stvarno naša ta Hrvatska je stvarno lijepa i di god da ti ideš, da li ideš u Liku, da li ideš u Slavonije, da ne govorimo, da jednostavno na, na, na svoj način svaki taj dio je lijep i poseban. Ovaj dio, gdje Branka živi, o kojoj mi pričamo, je prekrasan. To je dio koji ima vodu, zelenilo, uh, ugodnu klimu. To bi fakat bila Toskana, uh -huh. da je to u nekakvoj razvijenoj zemlji. Da, moram zemlji. samo preknuti pa ću ti nasled. Znači svako to naše selo ima prirodne izvore vode. i da. Oni su, Imaju znači, svoje te nekakve lokalne vodovode sa prirodnih izvora ali i znate mi što znači voda? i to je, i to je uh, lijepo je ja sam sad bila uh, pecki kad sam išla sa monikom to je prekrasno to je nešto to je mjesto gdje ti želiš imati vikendicu gdje želiš imati vrt gdje želiš imati svoje imanje i tamo se odmarati. to je ali koliko je zaboravljeno koliko ga nema ga uopće u kartama na mentalnoj mapi Zagreba jer da ga ima pa u to bi ulagali a ne to se pretvara u šikaru Tamo se čupa to drveće, nosi ga ko hoće, kako god hoće, pogoduje se isto tim razno raznim šu, šumarskim, da ne govorim, šta da ne kažem, nešto krivo u emisiji. Iza toga raste šikara, nema pošumljavanja, cijeli taj kraj će se u jednom trenutku pretvoriti u jednu veliku praznu šikaru. Da, sa tim samo selima. će se sve da. urušiti i nestati ono da. malo da. života da, kojeg da. sada Prekrasno ima. Prekrasno je, da. ta sela su prekrasna. Da. I ta sela mislim da će kroz deset godina izumrijeti ta sva sela. Tu vam je stanovništvo negdje po deset ljudi, negdje petnaest. Čujte, oni su svi stariji od 70 godina. Nema mladih ljudi. Mi imamo par sela samo što imaju, što su mladi ljudi što imaju djecu Mislim daš da oni da. bar, da, da onda kak tak je ovak onak pucamo samo na taj turizam, da. pa da je onda to, recimo ta naša baka ljuba s puhovima. Da. To gdje ona živi. To je prekrasno. ideš prek nekakvog drvenog mostića, prek nekakve malog potoka čistog. Da. Pa te njena, to je prekrasno. To su tri drvene kuće, bunar da. sa pitkom vodom. Ma mislim ono, kao iz bajke. To da je švicarska, da. to bi bilo top destinacija A za A će za turizar. deset godina da. pusta šikara. Da. da. I da. to je nevjerojatno. Dakle, ajmo imaš jednu to ovo o čemu priča Branka da ne možemo zaboraviti te ljude ni te stare ni mlade. Ne možeš dozvoliti da ti deca nemaju laptop ili ok. To je sve jedna dimenzija u kojoj upozoravamo i ti i ja kroz svoj posao. Ali ima jedna ova druga šira slika. Od glavnog grada, 70 km, pa onda, onda opet imaš još sto ili 100 i nešto do mora. Imaš takav jedan prekrasan kraj. Iako kažem svaki, je. i lika je divna, dernišđi. Da, da, to pa je... kad nažalost kod nas postoje takve političke nekakve isključivosti da. koje da. onda nekoga prebrišu, jednostavno ga prebrišu. Da. A pazite, mislim da se ni prije rata nešto nije puno ulagalo u, u na baniju, ali ovo sad poslije rata mislim da će to za par godina biti sve lovišta. Da. I u stvari na tome se i radi. Baš. Lovišta, znači te kuće se same urušavaju, nikoga nema. E, pazite, gdje nema puta, nema vode, nema javne rasvjete, e, Nema djece, nema, nema mladih ljudi. Da, s tim ljudima koji starima tamo Tako. će umrijeti život. kad Najveći nam je život. problem taj sa putevima, sa javnom rasvjetom, i Tamo gdje žive ljudi nema javne rasvjete Mislim, to je po noće, Denis je išao sa mnom, jedan po tom kaže, pa šta je ovo? Svud mrak. To je naš kolega, ali... Mrak kakav da nije ne. nikad u životu vidio. Da, da, upravo tako. Da. Da. Mene je zapravo kad sam malo pregledavala, Maja ovo rekla si, voliš snimati filmiće, kad sam malo pregledavala te filmiće koje si snimala i koje objavljujete mm. na Facebook stranici, zapravo me fascinira... Ta skromnost tih ljudi i taj potpuni izostanak bilo kakvog očekivanja Na nečega. Dakle, vi dođete kod neke bake, donesete vrećicu hrane ili još nekih drugih potrepština, nakrcate frižider ako ga ima. I ona kaže, ako nema, ali onda si, ga donesemo. Da, ili ako nema, da. onda ga donesete. A ona kaže, a sinko, meni je to puno, ne Nije, treba da, to da. meni. Se. Kako je rekla, kako se zove ljuba ona gore u bojni kod, kod Janka, kako je nam jedna rekla, ma ne morate ništa ni nositi, vi samo dođite. Pazi u selu, koje prije imalo dosta stanovnika, žive Ljuba i Đuja. Dvije i ne razgovaraju. Da. Samo, dosta <laughs> <Ne> razgovaraju. <laughs> Ali ona je samo rekla, kao, Ma ne morate ništa ni nositi, samo dođite. Samo dođite. Ona nema, pazite, ona nema s kim razgovarati. Užas. Da, užas. I sad je ta Đuja njena susjeda, otišla je u bolnicu, u dom. Je. Da, otišla oh. je. Sad je Ljuba gore sama. Mislim, to je strašno. To da vidite gdje živi uh. sama, užas užas. I onda svi kažu pa imaju djecu. Pa ta djeca su negdje u Australiji, u Americi. Razumijete, pa, pa ne možemo mi nemaju ostaviti... Nikoga, da. Pa nemaju nikoga. Ne možemo mi tu ostaviti ljude da... da, da, da ne kažem, da neće umreti pa od gladnosti. Pa da, da krepaju. Da. Pa krepaju, da. ko Tlato. zna kakva su djeca? Možda da. su neki pijanci. Da. Možda nisu. Moli, na kraju, da. možda se djece nisu ni snašla, nemaju ni da. oni za egzistenciju svoju da, da. preživljavaju. Da. Mislim, imate tisuću stvari o kojima da. treba razmišljati. Da, apsolutno. Da, da. Apsolutno. Zapravo je nevjerojatno, evo vas dvije i ljudi za ljude pokrenuli su tu zbilja jednu veliku, veliku dobru energiju kod ljudi koji žive ipak 70, 100, 200 km udaljeni, udaljeni od Banovine. A gdje je dobrota tamo, Brank? <laughs> Pa znate šta ako niste nekakva politička opcija i neka stranka oni jednostavno vas ignoriraju. Ali evo mi smo dokazali da možemo biti bez političkih stranaka ljudi i da smo mi u stvari ljudi. Mislim, ali ima i tamo ljudi da. koji nam pomažu, samo da znaš, da. da nije da tamo nema dobrih ljudi. Da. Ima im. ima, da. Naravno, naravno ali, da ima, ali. Da, recimo čovjek gafe. bi očekivao da se, da se na, na toj lokalnoj sredini problema. oblikuje nekakva na pomoć. Da, oni da. misle da nema problema. Nažalost. Ba. Nažalost da. Ili tako? Da, tako, da, vjerojatno da. ima, ima Nema pro... dovoljno Crveni, križ, ne, Crveni križ ima taj program za želi on to moram reći, on isto obilazi ljude, ima i grad taj program. Mi smo isto htjeli preko portala dobrote da se uključimo u tu, u taj program. Evo Sanja je bila i kod ravnatelja Centra za socijalnu skrb koji nije nam htio to potpisati jer mora potpisati, rekao je da oni se svi dovoljno brinu o ljudima i da ne trebamo mi se brinuti ali vidite mi smo i dalje to nastavili i kupujemo i dalje te peći frižidere I trebaju. i trebaju ljudi pomoć dolje i trebaju ali e. da to je e. tak da ali dobro nema veze ali ja uvijek, uvijek kad tako i krene i kad da. krenu takve nekakve situacije kao što je bila ta sa centrom za socijalnu skrb ja samo uvijek kažem Ma, bol, da, i bez i riješćemo riješćemo ma i bez bol, toga. da toga riješit ćemo toga evo bio je jedan upit za dvije peć prije dvije godine dvije i mm -hmm. pol Pećina drva. Pečina za drva da, evo da. to su neke četiri tisuće kuna malo manje i ja sam dobila odgovor ljudi koji su trebali to odraditi da, da ne mogu oni tako kupiti peć jer to nisu povratnici i tako i evo poslije toga smo mi podijeli sigurno preko 50 peći Znači, ljudi su ipak pokazali da su velikog jes, srca da. i da je... znači, ja im nije... Ja mislim da na nekakvoj, da se uopće događa u našem društvu, da su ljudi počeli zaobilaziti institucije, što nije u redu. Da. Institucije to trebaju raditi. Institucije mi plaćamo da to rade, javne institucije i sve. Ali znam po sebi osobno, za mnoge stvari, ne samo u ovoj priči, mm -hmm. jednostavno... Ajde, idem. Da. da, ljudi nemaju vremena čekati. Ne, Mi imamo jedan život papio... koji traje u prosjeku ne, ne, 70 80 godina. Potrošiš da, na tome da, da, ono si, da, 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 da razbijaš. Pa kako može to tako biti? Onda pogotovo u ovom nekakvom svom privatnom dijelu života. Normalno da ću kao novinarka probati upozoriti ovo ono. Ali u ovom nekakvom svom privatnom dijelu života pa da smo troje ljudi složili pomoć. Neki si pomak u društvu napravio na bolje a tome težimo. Da, apsolutno. Život je nekako uvijek ta borba između, između dobra i zla. Ste ljudi za ljude, su na strani dobro, ali ste se eto susreli sa zlom. Kad je prije godinu dana, dakle, bili su pripremljeni paketići, 56 božićnih pa, paketića to, za djecu. A, da, i to su bili paketići sa imenima. Znači, da. ja sam poznala da, sva... koje su godište mm -hmm. i na svakom paketiću je bilo ime djeteta. Da, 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 ili ime i kao i da, godina. I, godina. I tako su paketići slagani. I svi, su, svi bili su bili, dakle, spremljeni na sigurno mjesto. Na, na barem sigurno, ste mislili tako. da je sigurno mjesto. Pod ključem. mislim Mi smo došli sluč da, da još pripremamo te paketiće prije dijeljenja i taj jedan volonter Zorani što je u glini i on je otišao u drugu postoriju i da, ono... Ali samo da kažem, s da je prikupila da. i to smo objavili, da. Dina, Dina je studentica iz Koprivnice, Prijemnice, dakle da. jedno dijete zapravo je to prikupilo u humanitarnoj akciji zapakirala i nama dofurala. Pa mislim, di možeš da, ono... Ne, pa to je prekrasno bilo. Pazite, to ne možete vjerovati koji su to lijepi paketići bili. Oni su dofurali, to je sa kombijem jednim da. su dofurali sve te paketiće. Mi smo to istrpali, znači zaključali u tu kao prostoriju. To je jedan dom društveni u vlasništvu grada. Nemamo struje ni dalje. I... Pazite, kaže to me, da zor... se ne pokvari hrana. Da, da, da se ne pokvari. Kaže <laughs> meni Zoran, pa Branka, evo, po, po, Oj, dođu ovom, reko šta je? Nema ništa. Pazi, e, otvorena vrata, provaljena i razbijeno staklo prozor. Znači ušli su kroz prozor, ali prozor koji gleda na stranu kao livada nije do glavne ceste, od traga I tu su ušli. I, znači, I onda su, su odnijeli sve kroz vrata. Da, odnijeli su. Da. Tu je bili su i paketi od pivca. Pivac svake godine složi jedan onako paketić te humanitarne pomoći, nekih suhomesnatih svojih proizvoda. Pa nije baš proizvode. paketić, dosta Dje, da. Dosta, dosta je jak paket i obično je to ljudima, on koji, koji su na centru za socijalnu skrb. Znači, to je njima, znači puno taj jedan paketić za ove uh, blagdane prestojiće i tak svake godine ja to uspijem podijeliti mm -hmm. do, do Božića i do Nove godine. Mi smo bili šokirani. Ja sam odmah nazvala Maju. Zapravo, nazvala sam najprije policiju, pa sam nazvala Maju. Ja sam bila u šoku. Šta ste Jeste bile... ni... se rasplakali. Je rasplakali? Ja nisam mogla vjerovat da se paketiće. Od, od, od muke i od ljutnje, od i od ljudnije, jada. Od, bijesa, od, jada od, od jada, da. Baš Ali znaš kaj smo onda da. napravili? <laughs> Ona mene isto, policija da. došla. Da. Gled, ja kažem, gle, nema nikakav, nekakva žuć. Samo smo napisali, da. doslovno ja se sjećam objave. Ok. Na Facebooku ste da, napisali. Da, sad samo smo ne napisali, ukrali su, ali sad ćemo ih, koliko ih je bilo, 56? Da, 56. E sad ćemo ih 112 nabaviti. I to sam objavila. Ništa, bez ikakvog ono će ti duša, bla, bla, nije uopće bilo nekog prevelikog hejta. Oni sami nek se nose sa svojom savišćom. Dakle, samo ta objava je bilo ništa, ništa drugo. Ništa drugo, da. Dakle, ljudi moji, onaj cijeli plato ispred vjerovac. bukse. Da. Mi nismo, bi došao je čovjek, jedan, da. to nikad neće zabraviti. Sa ovakvom gomilom crnih vreća, da. punih, i rekao je, evo ti, svih 56 poklona ti je tu novih Ne moraš uopće skupljati. Da, da, nove igračke, nove igrekte. I sve, ja kažem, po, meni bilo neugodno. Ja kažem, pa dobro, kaj vam je? Mi cijeli plato je bio pun. I moj prijatelj jedan je nabavio onaj veliki kombi, ali mi nismo imali kut s time, mi nismo mogli tu večer to nositi. Onda smo zamolili sindikate da nam otvore ono predvorje. Da možete tamo pograditi. To je bilo prepuno. Da. A u glinu kad smo došli, oni imaju nekakav, kao dvoranica za nešto. Ne, to nam je jedna, moja prijateljica je kupila kuću pa nam je iznajmila, baš je bila dvorana, dvorana. i je bila. I onda je, da, da, je da, da, to ti je I onda smo prosto. mi, mislim, još veći, je, ovako da. Sve puno. I onda je naš Saša u Rijeci na Kantridi, isto je organizirao uh, za te bočične pa, uh, paketiće. I onda je on pun kombi dovezao iz Rijeke. <laughs> mislim, to je bilo. Ja toliko djece. Da, da, pa ja nemam, da. <laughs> da, da na, na Baniji nema toliko djece super je, to je baš bilo. Ali to je to. Da. To je Evo. tak. I to je baš bilo. Onda smo jednom isto, kad je bila ona priča sa djecom na rebru, da. onkološkim, to je bilo prije korone. I onda smo, sad smo se opet smo izvajao je pehar gore da vidjeli nešto trebalo, sad mi je frka zbog korone i kao bila je... Uh, Dekice. De, I onda su kao, ko, pe, kolega Zoki, on je zvao i gore i pitao, pa je li vam treba nešto? Onda su gospođe medicinske sestre rekli pa recimo dobro bi nam došle dekice, čisto da imaju nešto za... Yeah. Je Koliko je dekica došlo, ne zna se ni broj. Pun kombi. Pun kombi. Da. Onda smo, I onda smo nosili na rebro, ja mislim u Klajčevu i u Vinogradsku. Ne, ne samo dekice. onda smo nosili na institut, e, onda sam ja igračke si, i, tako, da, i dekice, Nisu samo da. bile, da, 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 nisu samo bile dekice, nego kao igračke, sve novo mora biti, da. jer su to djeca mm -hmm. onkološki bolesnici. Da. I sve Nisle novo bit, je bilo, uh, da nije. Ja. Jasno, jasno da, da nije, da, da. I to smo odnijele da, da, to je baš bilo lijepo. Da, vidim zapravo, da. vidim da vas dvije, koliko god pri, pričate, dakle, sve o nekim teškim životnim sudbinama, da. Da. o velikim problemima, o velikim, velikim životnim, ono, nerječivim situacijama, pričate zapravo sa toliko a, sreće u sebi. Da. Svaka od vas cijelo vrijeme, cijelo, cijelu emisiju na licu ima osmijeh i nekako s velikom ljubavlju pričate o svemu. Pa, znate što, ne bi to mogli ni raditi da nemamo takav osjećaj, tu ljubav prema drugim ljudima, ne bi to mogli raditi. zbilja. To moraš imati u sebi da to radiš. Da. Ja sam, na primjer, mogla sjediti četiri godine i ništa ne raditi. jel tako? Da. Ali kad vidite kako ljudi žive, ne možete to. Ne možete ostati ravnodušni. Jednostavno ne možete. Da, ja uvijek da. imam još tu dimenziju da, da ja mislim da, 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 da tako zaista jedino imamo smisla. I da se tako jedino i mi bolje, da se tako možeš dobro osjećat kad nešto napraviš, nekom drugom pomogneš. I bolje se osjećaš. Da, <laughs> da evo, nas, evo nas pri kraju emisije, još su nam dvije, tri minute ostale. Htjela bih možda završno, ljudi često misle da ako sustav ne funkcionira a sustav bi trebao funkcionirati, da onda mi mali pojedinci tek mi ništa ne možemo napraviti. I zapravo nekako odriču sami sebi bilo kakvu mogućnost da, da neka promjena pozitivna pa makar u jednom životu može krenuti od njih samih. Evo, voljela bi zapravo vas dvije sa, sa svojim zbilja velikim prekrasnim iskustvom uh, da kažete tim ljudima kako da razmišljaju. Evo Majo. Dakle, tima koji su skeptični da. u pogledu vlastite snage i vlastitog potencijala. Ja smatram da je uvijek pitanje u pojedincu. Na svim razinama. Kad govorimo o, recimo, zaštiti okoliša, ja smatram da je važno svaku svoju plastičnu bocu ne kupiti. I kad mi često kažu, pa kad ćeš ti, Trump nije potpisao pariški sporazum, a ti ćeš sad spasiti sa bocom. Da, hoću. Pa sad i u ovoj našoj priči. Svaka vrećica Dakle, to jako puno znači. Znači pomoć, znači ljubav. I baš svako treba početi od sebe. I ne mora ići u glinu. Može se okrenuti oko sebe. Mm -hmm. U svojoj zgradi, u svom susjedstvu. Evo, to je dobro Maja rekla. Imamo dosta sad poruka u Messengeru. Da, jel imate svoju organizaciju u Zadru, u Osijeku? Ja kažem, ja napišem, morate se sami organizirati. Da. Mi ćemo vam pomoći, ali vi morate biti iz vašeg mjesta inicijativa da pomognete ljudima kod vas. I jedino tako možemo funkcionirati. Mi jednostavno ne možemo fizički na sve stići. Mislim, nemoguće. Svako ima svoj posao. Živimo u različitim krajevima Hrvatske. Mi smo tu blizu, ali ne možemo do Zadar. Iako smo mi slali i u Zadar, da. i u Šibenik pakete, i na PAG smo slali. Ali jednostavno mora se sredinak u kojoj živiš, ti moraš vidjeti Samo kako se, tu ljudi sebe. Samo to. I da to, jer I da to napravimo. Majer, da. Jer u današnje da. vrijeme, u ovoj COVID da. krizi, da. u kojoj mi je jako puno ljudi ostalo bez posla, u kojem je jako puno ljudi zaista u strahu i problemu opravdanom, stvarno okrenuti se oko sebe. Da, I teško On, žive. Ono, Naći načina kako možeš pomoći i to je to. A i možda je važno, možda je važno ljudima koji bi ih um, razmišljaju o tome da se uključe u neku pomaganje drugim ljudima, možda je važno skrenuti pozornost na ono branka što ste vi govorili, ljudi, se, ljudi kojima je pomoć potrebna vrlo često se da. srame. Da. Dakle, ako i vidite da neko možda ne želi pitati, ali vidite da mu treba, obratite mu se prvi. Pa normalno, evo ja sam bila baš kod jednog djeda, mislim ima peć, onu kao što je peć, ja mislim da je stara 30 godina. Ja kažem, pa vili nik, ja sam bila kod vas, nisam ulazila u kuću, nek sam bila vani. Uh -huh. I jevalim, pa nikad niste rekli da, mi treba, da vam treba peć. A on kaže meni, pa je ona još gori. Pazite, ja sam ušla unutra, ona se sva raspada, on ju je lijepio sa, sa glinom i svim, onako limiće one prikusavao. Evo, i kupili smo i tu peć. Mislim, da. ljudi se srame. Ljudi, evo, sad imamo i upite neke dva ljudi, na primjer, su ostali bez vode. To su pumpe. Eh, jedan me je molio, kaže, ja imam kilometar do vode. Nemam novaca, isto je eh, korisnik centra za socijalnu skrb, On ne može kupiti pumpu koja košta košta tisuća kuna. Da. Nemoguće. Evo. Da. da. Drage moje, hvala vam lijepa. Hvala, hvala te, Naše vi. vrijeme je isteklo. Da. Hvala vam što ste došli i što ste toliko zapravo pozitivne energije donijele i to u, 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 u temi o teškom, teškom životu. Hvala vam. Hvala puno na pozivu. Da. Drage moje i dragi moje, evo, bila je to emisija uh, koju emitiramo na Božić večeras. Međutim, to je ujedno i zadnja emisija. One nastupaju u ovoj 2020. godini, a želim vam svima i, i, i svima nama, želim zapravo da što više u 2021. godini budemo jedni za druge, da imamo više razumijevanja jedni za druge, da ne smatramo da, se mo da moramo istiti, misliti jednako da bismo se poštovali i da bismo se razumjeli Do sljedećeg tjedna, odnosno do sljedeće godina, ja vam želim doviđenja.